Integrirana teritorijalna ulaganja ili poznati ITU mehanizam u Hrvatskoj do 2027. godine na raspolaganju ima više od 680 milijuna eura. Za razliku od prošlog razdoblja kada je u ITU ušlo samo 7, a na samome kraju i 8. grad, spomenuti novac sada mogu koristiti čak 22 hrvatska grada. Jedini uvjet je da su formirali urbana područja i da imaju zrele projekte. Pa evo, ja bih bio sretan kad bih mogao sa sigurnošću reći da hoće, svi će biti u mogućnosti to povući. Ovaj mehanizam je živ mehanizam. Jednostavno, neke stvari se u hodu otkrivaju za koje nismo znali prije, događaju se situacije da neki odustaju od projekata, tako da evo, nam uvijek u cilju da se sredstva iskoriste, da ostanu u Hrvatskoj, neovisno gdje i koji je to dio Hrvatske. A zato što je u prošlom razdoblju ostalo neiskorištenog novca, u ITU je u zadnji trenutak ušao i Karlovac s Ozljem i Dugom Resom i potpuno spremna na 3 projekta. Vrelovodi sami po sebi su recimo bili onaj okidač gdje smo mi ušli u ITU upravo zbog Vrelovoda. Drugi gradovi nisu potrošili sredstva, nama se otvorila mogućnost, mi smo isprojektirali, onda su se javili kasnije Tesla i Edison. Vodili su se prioritetima i povukli nešto manje od 21 milijuna eura. I kad se ukazala prilika, oni su imali spremne projekte i zato danas, iako su se zadnji uključili u provedbu ITU mehanizma, ITU Karlovac je jedan od uspješnijih u Hrvatskoj. U novom ITU razdoblju veće urbano područje Karlovac postalo je još veće. U njemu su sada 4 grada i 3 općine, čijih ukupno 178 projekata vrijedi gotovo 2,9 milijardi eura, a na raspolaganju im je tek 33 milijuna eura. Zbog toga će se s liste želja za financiranje iz ITU mehanizma razmatrati tek 39 projekata. Ja svakako vjerujem da ćemo odabrati najzrelije projekte i one koji će imati najveći utjecaj, dakle, i na građane i na cijelo naše urbano područje Karlovac. Oni koji ne prođu za svoje projekte mogu potražiti druge izvore financiranja, jer ITU mehanizam nije jedini alat za korištenje strukturnih fondova Europske unije. Ovo je samo jedan poseban mehanizam i zato on jako vrijedan, svi žele biti dio njega, ali postoji i cijeli niz drugih EU fondova na koji se mogu javiti naši gradovi, općine, županije. Tako se na području Karlovačke županije samo kroz Ministarstvo regionalnog razvoja provodi oko 500 milijuna eura vrijednih projekata financiranih iz nacionalnih i europskih sredstava.